Poštovani i dragi budući studenti, moje ime je Nikolina Pavičić-Rešetar i voditeljica sam stručnog kratkog online studija Primijenjena ekonomija na Veleučilištu Baltazar u Zaprešiću. Ako tražite praktično orijentirani u potpunosti online studij koji možete uskladiti sa svim svojim poslovnim obvezama, ovaj studij nudi upravo takav model obrazovanja. Stručni kratki online studij Primijenjena ekonomija razvijen je kao odgovor na promjene koje oblikuju današnje poslovno okruženje, ali i na potrebu stalnog usavršavanja i prilagodbe novim znanjima i vještinama. Studij omogućuje ulazak u visoko obrazovanje kandidatima sa završenom trogodišnjom, četverogodišnjom srednjom školom te onima bez položene državne mature. Završetkom ovog studija otvara se mogućnost studiranja na prvoj godini prije diplomskog studija, odnosno pristup cjeloživotnom obrazovanju, što je jedna od ključnih vrijednosti suvremenog društva znanja. Studij potiče također i poduzetnički duh, prepoznavanje poslovnih prilika na tržištu i razvoj vlastitih poslovnih ideja. Cilj studija je osposobiti studente za primjenu stručnih znanja iz ekonomije u privatnim i javnim organizacijama koje posluju na domaćem i stranom tržištu, a posebno u samostalnom poduzetništvu i obrtništvu. Tijekom studija imate stalnu podršku nastavnika i naših stručnih službi, a u online okruženju posebno razvijate i svoje digitalne vještine. Stručni kratki online studij traje 2 godine. Završetkom se stječe 120 ECTS bodova i stručni naziv pristupnik, odnosno pristupnica ekonomije. Novo akreditirani stručni kratki online studij Primijenjena ekonomija prvi je takav studij u Republici Hrvatskoj. U svijetu koji se brzo mijenja i dinamičan je, praktična znanja su ključ uspjeha. Radujem se budućoj suradnji i vidimo se na Baltazaru.